Dobro došli na kanal. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš Bog, jel tako, spasitelj, Isus Krist. Evo vidite naslov videa, što je to crkva? A crkva je prvenstveno, jel? Zajednica vjernika, zajednica kršćanskih vjernika. I tu je bitnost, duhovnost. Znači, iskreno slavljenje Boga Isusa Krista, poštivanje. A crkva kao građevina, to ću nešto malo više reći o tome, mora postojati, ali znači, kao građevina nema veliku bitnost. Evo, jedna stara crkva, lijepo. Katolička. Mislim da je s početka 19. stoljeća, otprilike. Evo, počnemo. Malo obić, već sam je prije snimao, ne veze. Druga je tema ovog videa. Pa je možemo ponovo snimiti, ili tako? Za potrebe videa. Evo, kako sam rekao, uvod. Sad ću vam pročitat neke dijelove iz Biblije i da vidite, znači, Biblija je Božja riječ. Apsolutna istina, uvijek kažem da je odgovore na sva pitanja. I tako. Biblija je fenomenalna knjiga. U njoj su svi odgovori, to budite uvjereni, što god vas muči, nemate odgovora na nešto. Zbunjeni ste, Biblija će vam dati odgovor, samo treba znati. Čitati, analizirati, shvatiti, jel tako? Pa kaže, znači, Matej, poglavlje 24, stihovi 1 i 2. Isus izađe iz hrama, potom mu pristupiše učenici, pokazujući mu hramsko zdanje. A on im reče, ne vidite li sve ovo? Zaista kažem vam, ne, neće se ovdje ostaviti ni kamen na kamenu, nerazvaljen. Pročitati i, znači, Luka, poglavlje 21, stih 6. To možete sami. Pa kaže dalje Marko, poglavlje 15, stihovi 37 i 38. A Isus zavapi jakim glasom, izdahnu. I zavjesa se hramska razdrije na dvoje, od ozgor prema dodolje. Možete pročitati Matej 27, poglavlje, stih 51. Neću ja sve čitati, možete sami nešto. Eto, dragi gledatelji, kako kažem, Biblija daje na sve odgovore, evo kako sam rekao, pročitao, odnosno ove dijelove iz Biblije, pitanje Salomonov hram, Jeruzalemski hram, jel? I Isus je Bog i znači on zna budućnost, zna sve, vječanje. I rekao je da će hram biti porušen do temelja i tako i Rimljani su oko 70. godine, mislim, porušili hram u cijelosti, Salomonov hram. A Salomonov hram, to je bilo graditeljsko čudo, ljepota i umjetničko. Znate, mnogi svi o Salomonov hramu, pun zlata je bio izvana i iznutra, lijepa građevina. Znači, u čast Bogu, kuća Božja zvala se i vidite, Isus Krist je Bog i rekao je da će hram biti srušen do temelja. Rimljani ga srušili i opljačkali skroz. Kad su ga ispalili, ono zlato, sve što se topilo, to su sve uzeli. Naravno, zlato je vrijedan resurs i uvijek kroz povijest
bila je potražnja i za zlatom uzimanje i tako. I eto, vidite, jasno. Biblija govori Božja riječ, Bog Isus Krist. Da, građevina nije bitna, znači šta je pitanje, bitna iskrena duhovnost. Znači, poštivanje Boga duhovno je bitno. A i na mnogim mjestima u Bibliji piše, kad je Isus bio na suđenju Punciju Pilatu, rekao, moje kraljevstvo nije zemaljsko, nego znači nebesko kraljevstvo, eto, vidite. Pitanju duhovnosti, Bog je jasno rekao šta je bitno i treba to poštivati, jel tako? A sad vidite građevine. Ovo je jedna crkva. Otiću malo kasnije snimiti još jednu. Evo vidite, crkva lijepa, izrada izvana, iznutra isto lijepa. Bio sam jednom prije 3-4 godina obilazio, nisam snimao, prelijepa je. Umjetničko djelo. Evo, crkva. Znači, kao hram, ili tako isto. Može se reći kuća Božja, ali građevina kao građevina. Znači, ne smije imati veliku bitnost, ali treba naglasiti da ovo sad do sada što imaju te vjerske građevine, crkve ili katedrale po svijetu, naravno, nešto je sad zapustiti, treba to čuvati, održavati, ali sad kad se naprave neke nove crkve, znači ne treba tu polagati važnost da to bude, ne znam koliko ukrašavano, iznutra, izvana nije bitno, a ljudi su kroz stoljeća, jel, od kako je nastalo kršćanstvo pa dalje, razni umjetnici imali vještine i radili su tako. Znači, da to bude lijepo iznutra, izrade slika, jel tako, umjetničke, drugi predmeti, statue, kipovi i tako dalje, ali kažem, evo, pročitao sam iz Biblije, nema tu veliku bitnost, to nije bitno. Eto što je još Isus govorio o molitvi. I o molitvi, iskreno se pomolite, uđite negdje u sobu, možete i na javno mjesto, nek bude iskreno. Sad nekad na to ne bude senzacija tamo, da vas neko gleda, grupa ljudi. Vi se molite da to bude senzacija neka, pa dolaze i novinari, slikaju i tako, po trgovima. To nije bitno, ako nije iskreno od srca, da se slavi i poštiva Bog, to nema, to je Bogu mrsko, to Bog ne voli. Znate i sami, tako. Dragi gledatelji, piše u Bibliji isto što se tiče moljenja, isprazne molite kad se ponavlja. Eto, čitajte, vidite šta Isus i o tome rekao. Znači, građevina ko građevina, nema bitnost, ponovit ću, i građevina mora biti, sad moramo i to, znači, crkva je zajednica vjernika i mora postati građevina. Zašto? Pa zavisi od vremenskih uvjeta. Proljeće, ljeto, jesen, zima, koje prejako sunce, pa dođe jesen, pa kiše, pa može biti vjetar, tuča, pa dođe zima, hladno je, pada snijeg, pa nećete sad na otvorenom svećenik držati misu, jel tako, mora biti zatvoreno. Znači, opet je bitno, crkva kao građevina mora postojati, ali bitno je ono duhovno. Znači, duhovno, iskreno da bude vjera u Boga, Isusa Krista, Spasitelja, tako. Sve je jasno, da ne može biti jasnije, znači crkva mora postojati, ponovit ćemo, mora vjernici se okupljati u crkvi, crkva je zajednica vjernika i svećenik drži misu, jel tako, eto. Ništa, još ćemo malo snimiti ovu drugu crkvu za potrebe videa i to je to, evo, baš je lijepo. Lijepo vrijeme. 18 je sati, baš je prelijepo. Ugodno nije,
vruće, nije hladno, jesen, početak jeseni. Predobro, eto, će čujemo malo kasnije još u drugom dijelu videa. Evo, dragi gledatelji, crkva Svetog Martina, katoličko crkva. Isto stara, prelijepa, malo snimimo. Završetak videa, ali tako. Ćemo sjesti, odmoriti vam, pa idemo dalje, toliko. Dragi gledatelji, ako vam se sviđa video, lajkajte, komentirajte, recite svoje mišljenje. Pretplatite se na kanal i čujemo se, pozdrav!